Milica Veselinović pravila je doručak za nju i njenog dečka Mencura Ajdar Pašića, pa su tom prilikom ušli u sukob. Šta kažeš da si se odvikla od toga da te ja ljubim? Ne vidim problem, sinoj sam te grlio kad smo legli kao i svaki put, rekao je Mencur. To da se okrećemo da spavamo, to kući, kod mene ne, rekla je Milica. Ako ti se ne sviđa, vozi, nađi negdje gdje imaš bolje, rekao je Mencur besno. Ponašaj se, rekla sam ti dok si sa mnom, ima da mi se obraćaš, kako treba da mi se obraćaš. Odbrucila je mu je milica. Ti me namerno izazivaš. Ona je počela da se svađa sa mnom zbog toga što nisam se u čošak kod biće. Objašnjavao je Mensur. Komentarišite, šta vi mislite da li će ovaj par izdržati do kraja realitija ili ne? I bacite subscribe za još novosti. Pozdrav!